Šume Crne Gore su dragocjeni prirodni resursi, oaze života koje pružaju dom raznolikim biljnim i životinjskim vrstama. One predstavljaju srce ovog područja i važan faktor održavanja ravnoteže ekosistema. Pod šumskim prekrivačem skrivene su nevjerovatne životinjske vrste. Od sramežljivih srna koje izranjaju iz gustog rastinja, kornjača koje čeprkaju kroz lišće, do ptica koje slobodno lete iznad stabala, ove šume pružaju utočište mnogim živim bićima. Stogodišnji hrastovi, smrče, jele, borovi, bukve i druge vrste pružaju stanište za rijetke i endemske vrste koje se ovdje održavaju. Ali šuma nije samo dom, već i izvor života. Ovdje se odvija složen ples ekološke ravnoteže gdje biljke, životinje i mikroorganizmi sarađuju kako bi stvorili uravnoteženi ekosistem. Kroz proces fotosinteze drveće ne samo da proizvodi kiseonik koji udišemo, već apsorbuje i skladišti ogromne količine ugljenika, pomažući u suzbijanju klimatskih promjena. Unutar ovih šuma ljudska prisutnost vjekovima gradi uspomene. Ruševine, ostaci drevnih naselja, stari mlinovi, zaboravljeni putevi svjedoče o povezanosti čovjeka s prirodom. Ove šume su svjedoci istorije, sačuvane kao dragulji u kruni prirodnog nasljeđa Crne Gore. Rijeka je simbol vitalnosti i života. Njeni kristalno čisti tokovi pružaju utočište za brojne biljne i životinjske vrste. Rijeka nije samo izvor vode, već i izvor hrane i energije za okolna područja, te stanište za brojne organizme. Rijeke imaju moć da oblikuju predio, izgrađujući prekrasne kanjone, vodopade i jezera. Njihova snaga je zadivljujuća, dok se voda snažno sliva niz padine, stvarajući spektakularne prizore koji oduzimaju dah. Rijeka je vječno putovanje, simbol obnavljanja i neprestane promjene. Šume i rijeke su međusobno povezane kao neodvojivi partneri. Rijeka hrani šumu, pružajući joj hranu i vodu, pružaju život. Šuma, s druge strane, predstavlja zaštitnika rijeke. Svojim stablima, bujnim lišćem i korijenima stvara prirodni štit koji sprečava eroziju i zagađenje, čuvajući čistoću rijeka. Ova harmonična veza između šuma i rijeka stvara jedinstvena područja koja su važna za očuvanje prirode. Međutim, suočene sa savremenim izazovima, ove šume i rijeke su ugrožene. Ljudska djelatnost, krčenje šuma, zagađenje i uništavanje rijeka i neodgovorne prakse prijetnje su njihovom opstanku. Stoga je očuvanje ovih područja od velikog značaja. Ovo je trenutak kada se moramo okrenuti prema prirodi, vratiti se njenom zagrljaju i postati njeni zaštitnici. Uđite duboko u srce šuma i pronađite nadahnuće koje izranja iz njihovog svijeta tišine. Oslušnite rijeku i neka vas provede kroz vrijeme i prostor, donoseći osjećaj povezanosti s prirodom. Ovo je naš poziv da očuvamo ova čarobna mjesta za buduće generacije, da zajedno budemo čuvari prirode i da sačuvamo šume i rijeke kao blago koje nam je povjereno. Uspostavljanjem Emerald mreže zaštićenih područja možemo aktivno doprinijeti da šume i rijeke Crne Gore zauvijek ostaju izvor života, ljepote i inspiracije. Neka naša veza s prirodom bude poput neumorne rijeke koja hrani šume i šume koja je štiti. U toj simbiozi pronaći ćemo sklad, održivost i ljepotu koja će obogatiti naše živote i oblikovati našu budućnost.